Zdravo, dragi roditelji i nastavnici! U okviru projekta Digitalni pristupi u specijalnom obrazovanju za unapređenje jezičke razvojne oblasti uvešćemo ovu aplikaciju. Pre instaliranja preporučujemo da pogledate video za kreiranje profila i otvaranje naloga. Otvorite Google Play. Ukucajte u pretraživaču ICT AAC glaskalica. Pritisnite dugme Instaliraj. Pritisnite dugme Otvori. Pojavit će se strana sa ponuđenim poljima. Prvi glas, zadnji glas, svi glasovi. Kada ste izabrali jedno od ponuđenih polja, otvara se strana sa pitanjima. Kakvi zadaci vam odgovaraju? Lakši zadaci ili teži zadaci? Nakon toga na sljedećoj strani se prikazuje slika, a ispod nje riječ u kojoj nedostaje prvo slovo, posljednje slovo ili sva slova u zavisnosti od onoga što ste izabrali. Ispod su ponuđena slova koja dodirom prevlačite na prazan krug u riječi. Višnja. Kada ste tačno postavili slovo, izgovara se riječ. Zec. Sa desne strane se nalaze krugovi koji pokazuju koliko ima zadataka. Kada se završi jedna riječ, oboji se jedan krug i dete jasno vidi koliko ima još zadataka za rad. U gornjem levom uglu je strelica koja vas vraća na početak. A u desnom uglu mjesec gdje možete da podešavate osvjetljenje ekrana. Aplikacija je dostupna na hrvatskom jeziku. Primjena IKT AAC glaskalice pomaže u ovladavanju fonološkom svešću koja je jedno od osnovnih predveština čitanja. U tom smislu uključuje prepoznavanje prvog, posljednjeg ili svih slova.